Branitelji, pripadnici 9. bojne HOS-a, roditelji, obitelji poginulih hrvatskih branitelja, državni tajniče u Ministarstvu branitelja, meni je čast i zadovoljstvo što mogu u ime Splitsko-dalmatinske županije, u ime župana gospodina Blaženka Bobana, u svoje osobno ime, kao ime ovdje nazočnog pročelnika gospodina Gabrića, izraziti iskrenu zahvalnost i poštovanje za vašu žrtvu. Danas na poseban način sjećamo se žrtve hrvatskih branitelja HOS-ovaca, a na poseban način iskazujemo poštovanje 46 poginulih hrvatskih branitelja koji su svoju krv, koji su svoju ljubav i svoju žrtvu ugradili u temelje samostalne Republike Hrvatske i ja bih rekao to su oni pravi i najtvrdši temelji na kojima želimo graditi našu bolju i ljepšu domovinu Hrvatsku. Nalazimo se ovdje u blizini našeg sveučilišnog kampusa. 20.000 studenata ovdje stječe znanje kako bi danas i sutra vodili našu dragu i jedinu domovinu Republiku Hrvatsku. Dragi studenti, ovi ovdje momci kao i mnogi hrvatski branitelji su također imali želju, imali nakanu upisati fakultet, studirati i tako izgrađivati svoju domovinu i hraniti svoju obitelj. Međutim, dogodila se agresija i te njihove planove, te njihove nakane su poremećene jer su morali staviti pušku na rame i braniti tada nejaku mladu Republiku Hrvatsku od moćnog agresora. I zato, dragi studenti, vjerujem da ćete cijeniti žrtvu vaših prethodnika, vaših očeva, vaših rođaka i da ćete sve učiniti skupa sa hrvatskim braniteljima da se tako što više nikada ne ponovi. Čuli smo ovdje hrabru povijest vaših zapovjednika koji su iskazali kroz vaše djelovanje. Još vam jednom zahvaljujem što ste u ta teška vremena, ta vremena kada je bilo biti ili ne biti, znali gdje ćete biti i znali ste da drugog puta nema osim žrtvovanja za vlastitu domovinu. I zato, bez velikih kićenih riječi, još jednom vam zahvaljujem na toj vašoj ljubavi, na vašoj žrtvi, a posebno žrtvi, kako sam rekao, poginulih hrvatskih branitelja. Hvala lijepa i neka navijek živi uspomena na sve hrvatske vitezove. Danas dok polažemo vijence na spomenike i palimo svijeće u čast onima koji su svojim životima udarili temelje u svetli put za našu bolju budućnost, moramo biti svjesni da ta borba nije završena, da se ona nastavlja na drugačijem bojnom polju i na više različitih fronti u isto vrijeme. Živimo i djelujemo u najsloženijim vremenima u ljudskoj povijesti. Umjesto da u praksi hrabro živimo svoju vjeru i budemo narod nade, na što nas je pozvao sveti Ivan Pavao II, mnogi od nas su se predali zloduhu apatije, jala i ravnodušnosti. Umjesto da gradimo snažnu i nezavisnu državu i jačamo kao narod, prepustili smo se zlodusima, bespomoćnosti i beznađa koje nam se perfidno serviraju i nameću. Tu percepciju kreiraju i na život drže sile tame po svojim slugama i mnogim Hrvatima koji u svojim kromosomima imaju utisnut pečat bolševičkog satanizma. Hrvatski biskup nedavno je na svetoj misi izrekao istinu koju svi znamo, ali već desetljećima ignoriramo. Hrvatskom vlada udbaško-komunistički kalifat. I tako dalje, i tako dalje. I na koncu slijedi samo jedan poziv vama. Vidimo se u četvrtak, 12. travnja, na legendarnoj Splitskoj rivi, u novoj rundi boja za zdravu budućnost i dušu našeg hrvatskog naroda i naše djece. Čestitam vam rođendan, za dom spremni i svi uz Krista protiv bolševičkih satanista, a potpisuje ga saborski zastupnik i umirovljeni general pobjedničke hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća obrane Željko Glasnović. Hvala našem generalu, a sad pozivam da nas kratko pozdravi i već nekoliko puta spominjani državni tajnik u Ministarstvu
hrvatskih branitelja, on je umirovljeni brigadir pobjedničke hrvatske vojske, Ivan Vukić. Poštovane obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, posebno danas ovdje pripadnika Hrvatske obrambenih snaga. Mene je, uz pozdrave svim ostalima koji su već nabrojani, da ne bi neko preskočio, mene posebno veseli danas ovdje, vidim udruge iz grada, iz županije, praktično je cijele Hrvatske, posebno udruge Hrvatske obrambenih snaga HOS-a. Mene je izuzetna čast što vas mogu danas ovdje pozdraviti, čestitati 27. godišnjicu utemeljenja ispred Ministarstva hrvatskih branitelja, ministra Tomislava Medveda i svoje osobno ime. Posebno mi je poseban pozdrav, moj osobni je, jer sam i moj ratni put i mojih postrojbi koje sam vodio kroz Domovinski rat, kojim sam sudjelovao, uglavnom na svim terenima smo bili zajedno. Dragi prijatelji, Hrvatsku je obranilo i oslobodilo hrvatsko zajedništvo. To je nešto što nam treba biti na pameti stalno, jer ovi naši suborci, prijatelji, poginuli, oni su sa tim mišlju i sa takvim stanjem dali svoje živote i ugradili temelje naše domovine. I zato, kao poruku, ja vas molim, nemojte zaboraviti, a na to nas navodi i pjesma od našeg Marka Bralića iz klape Sveti Juraj, Oči u oči. Jednog dana, a mi kršćani vjerujemo da postoji drugi život, naćemo se oči u oči sa tim ljudima, našim suborcima koji danas nisu među nama. Vodimo računa da za ideale, za stavove zbog kojega su oni dali živote, da ćemo im morat objasniti zašto ih ne poštujemo, zašto nismo u tom duhu i danas, zašto u tom pravcu ne izgrađujemo hrvatsku državu. U ratnom putu povjesnica je rečena, Marko kao zapovjednik 9. bojne HOS-a je rekao isto sve. Ova poruka od generala Glasnovića dovoljno govori. Zato, drago braćo, jednog dana kad se nađemo sa našim prijateljima gore, budimo hrabri i moramo zaslužiti to da ih moramo pogledati u oči. Što nas navodi da ovu državu moramo izgrađivati u pravcu u kojoj su oni poginuli. Evo, ja još uz pozdrav ministra Tomislava Medveda, uz pozdrav ministarstva hrvatskih branitelja i pozdrav mene kao državnog tajnika ministarstva hrvatskih branitelja, mogu vam samo obećati da sve one mjere koje jesu i kroz novi zakon predviđene za hrvatske branitelje, gdje se i hrvatske obrambene snage legalno spominju i koje će ostati tako sigurno kroz zakon prepoznate, ja vam obećajem da ćemo sve napraviti, da oni koji su još tu među nama živi, koji imaju životnih problema, da im pomognemo i da ih rješavaju i da na taj način ovu situaciju premostimo što bolje. Znamo sami da su problemi gomilani godinama, da nisu rješavani, nismo ni sad zadovoljni sa ovim zakonom. Ja osobno niti 50% u odnosu na ono što smo mi zamišljali, međutim moramo biti realni, država je u stanju kako je, moramo se pokriti lancunom, kako mi kažemo, Dalmaciji, koliko je dug. I mislim da smo u okviru tih sredstava prepoznali najpotrebitije i da ćemo im pomoći da dočekaju svoju zasluženu mirovinu.